Di si? Sinoć je pao snijeg, danas lovim muflona, visina snijega nekih 20 cm. Ovdje je svježi trag muflonske divljači. Tek ugaženo, idemo za njim. Ovdje je stajao kad je pogođen. Dlaka. A pucano je dole nekih 100-150 metara. Evo opet dlaka. Tragovi. Evo prva krv. Prvu krv je bacio nakon nekih 10 metara. Evo krvi. Još.
drži. Tu je krv. Ovaj je dobar. Ovaj je dobar. Tu ću ostaviti stvari.